Ja sam Mislav Oršić, ovo je Q&A koji ti donosi Sportening. Čime bi se bavio da nisi nogometaš, Josip 2027? Pa odgovorit ću kod Thierry Henry, što je nešto što je rekao ovoga nedavno, da bi najvratnije bi bio amaterski nogometaš. Kada je bio i kako je izgledao tvoj prvi posjet Maksimiru? F. Brkić. Pa iskreno ne sjećam se točno. Bio sam 4. i 5. razred osnovne i ne sjećam se da li sam bio na sjeveru i istoku, stvarno mi je ovoga to umagli. Tako da stvarno se ne sjećam tog točno prvog ovoga mog posjeta Maksimiru. Najdraži gol koji si ikada postigao i zašto? Lana Alić. Najdraži gol? A ne znam, teško je reći, izdvojiti, ali rekao bi 3. Tottenham. Ima li značenje iza broja 99? Verpa. Pa i nema, kad sam dolazio u Dinamo, svi su brojevi bili većinom zauzeti. I u Koreji sam imao broj 9 i onda sam rekao ajde da bude 99 onda. Koje trenutke svoje karijere ili života smatraš ključima za razvoj i mjesto gdje si danas? Stvarno teško pitanje, ne znam ovoga. Puno se toga dešavalo u karijeri i onda kad sve zbrojiš, svaki sljedeći korak je bio ključan, tako da ne mogu sad izdvojiti neki posebni ovoga trenutak. Ali možda bi izdvojio moj odlazak u karijeru, tu sam nekako prije toga sam igrao loše i sve išlo prema dolje, sve gore od goreg i tamo sam napokon lovio korak i krenuo ići prema naprijed. U čemu si najviše uživao, hat-trick protiv Atalante ili protiv Tottenhema? Pa rekao bi da je to Tottenham sigurno. Mislim da se taj trenutak nekako, s obzirom na značenje utakmice i sve, ne znam, nekako mi se ne može mjeriti sa Atalantom, makar i to sa Atalantom je bila velika pobjeda Dinama, ali Tottenham je ipak Tottenham. Koja je tvoja idealna petorka Dinama koja bi se natjecala u futsalu? Pa sad ne znam da li se to odnosi samo na našu momčad ili općenito. Moram malo razmisliti. A dobro, Livaković na golu, Petko, Tolić, Ivanušec, evo mi neki obrambeni, ne znam. Dilaver, kog bi još stavio? Odaberite vi ovog zadnjeg. Za koga misliš da je budućnost hrvatskog nogometa? Oj, stvarno teško pitanje. Mislim da Hrvatska ima jako puno mladih igrača koji igraju i u Hrvatskoj i vani, tako da stvarno ne znam kog bi izdvojio. Ali ne znam, zadnje vrijeme koliko ovako malo pratim Šimić u Austriji koji igra stvarno, što vidim da puno zabija i sigurno će biti top igrač u budućnosti. Imaš li neki ritual prije utakmice, što svaki put napraviš prije izlaska terena? Nemam ništa. Znači stvarno ovoga prije utakmice nemam ništa posebno što radim i to je to. Najdraži trenutak u Dinamovom dresu? Pa definitivno mislim to kad smo prošli Tottenham. Da je to bilo ono, ajmo reći, ispunjenje bilo kakvog sna, bilo kojeg igrača u takvoj utakmici. Zabiti 3 gola, proći dalje takvu ekipu, mislim da je definitivno to taj trenutak. Što voliš najviše raditi u slobodno vrijeme? Pa prije nego što sam imao djecu, najviše sam volio igrati PlayStation u slobodno vrijeme, ali sad ovoga najviše volim provoditi vrijeme s njima, igrati se s njima i to je to. Koja ti je najdraža Dinamova pjesma? Pipsi, Dinamo ja volim. Najzanimljivije pitanje postavio je Gasko, čestitke, osvojio si paket Dinama i Sporteninga.